Danas govorimo o kavi. Točnije, danas govorimo o kavi u kafiću. U Hrvatskoj ljudi često kažu: idemo na kavu. To ne znači samo piti kavu. To znači sjediti, to znači razgovarati, to znači odvojiti vrijeme za nekoga. Zamislite kafić. Mali stol, dvije stolice, šalice, žličice, čaše vode. Konobar dolazi i pita: izvolite? Vi kažete: kavu s mlijekom, molim. Ili produženu kavu, molim. Ili kapućino, molim. To su riječi koje se često čuju. Ljudi sjede. Netko pita: kako si? Drugi kaže: dobro. I onda doda: malo sam umoran. Razgovor ide polako. Nema plana. Nema cilja. Rečenica po rečenica. Ponekad se priča o poslu. Danas je bio dug dan. Ponekad o vremenu. Joj, opet pada kiša. Ponavljaju se iste riječi. To je normalno. U kafiću nitko ne govori dugo. Rečenice su kratke. Često se koriste iste riječi. To je dobro za učenje jezika. Ako učite hrvatski, kafić je dobro mjesto za slušanje. Zamislite ovo. Sjedite u kafiću. Čujete glasove oko sebe. Ne slušate sve, ali čujete kratke rečenice. Jednu kavu, molim. Malu, s mlijekom, bez šećera. Ili konobar dolazi. Kaže: izvolite ovdje. Evo. Ili za stolom netko pita: kako si? Druga osoba kaže: dobro, a ti? Evo, ide. Netko gleda šalicu. Kaže: još jednu? Drugi mu odgovori: može, istu. Opet tišina. Pa netko kaže: opet kiša.
Svaki dan kiša. Uvijek isto. Konobar opet dolazi. Još nešto? Ne, hvala. Račun, molim. Ljudi još sjede. Netko kaže, još malo. Nema žurbe. Polako. To je razgovor u kafiću. Kratke rečenice, iste riječi. Svaki dan. Ne morate sve razumjeti. Dovoljno je da razumijete dio. Pokoju riječ ili rečenicu. Kava traje. Razgovor traje. Nitko ne žuri. I jezik je tu. Svaki dan. Možda danas nećete govoriti hrvatski. Možda samo slušate. Ali sutra ćete prepoznati riječ. A to je početak. Kava i razgovor. Ne škola, ne lekcija, već svakodnevni život. Hvala vam što ste me danas slušali. Ako želite saznati nešto više o mojim programima, posjetite stranicu talktimecro.com. Vidimo se u sljedećoj epizodi.